I nama je važno da kao hrvatska vlada podupremo napore i Hrvatskog nacionalnog vijeća, koji predsjeda gospođa Vojnić i Demokratskog saveza Hrvata Vojvodine, da što veći broj građana Srbije koji jesu Hrvati se na tom popisu i deklariraju. Da kaže da, mi smo Hrvati i kad dođe popisivač da se uključi pravo Hrvati. Drugo, mi smo se informirali, odnosno treće to, informirali smo se o izborima za Hrvatsko nacionalno vijeće, koje će se dogoditi 13. studenog ove godine, i tu smo razgovarali i dali potporu gospođi Vojnić, koja po nama jako dobro vodi Hrvatsko nacionalno vijeće, s kojom imamo izvrsnu suradnju, i vjerujemo da će snaženje Hrvatskog nacionalnog vijeća pomoći zalaganju za prava Hrvata u Srbiji. Dakle, to je ključ. Što se tiče ove teme, neovisno našem razgovoru, mi smatramo da je to izrazito loše. Dakle, nekoga ko je provodio politiku velikosrpske agresije na teritoriju Hrvatske, koji je proveo godine u Hagu, da ga Srpska pravoslavna crkva, odnosno jedan dio, ako budemo sasvim precizni, nagrađuje odlikuje, smatramo da je apsolutno